mandata, što je jedan veliki i ogroman uspjeh. Nakon 8 godina vlade Andreja Plenkovića, mi sad imamo više od prvog iza nas preko 20 mandata. Drugo, što se tiče 9 izborne jedinice, mi imamo 8 mandata, što je odličan uspjeh. Ponovili smo uspjeh od prije 4 godine i mi smo svi zadovoljni s tih 8 mandata, to je također bio cilj koji smo ostvarili. Treći cilj, pobjedili smo u gradu Zadru i pobjedili smo, kao što je rekao naš Ante, u I četvrto, također jako važno, dakle, svi oni koji su radili probleme Branku Dukiću, probleme gradu Zadru, probleme u funkcioniranju gradske uprave, analizu gradskog vijeća, a bili sad na listama za Sabor, nisu prošli, ne samo da nisu prošli, nego su doživjeli potop.